Maja Marinković za novinare komentarisala je apsolutno sve teme, aktuelne teme, o peci, o Aleksandri i rekla da osjeća grižu savjest kada je riječ o Aleksandri, s obzirom su njih dvije bile bliske, ali da je jednostavno srce proradilo i da se rodila i emocija. Međutim, kraljica reality programa, mnogi su očekivali da će ući u zadrugu šest, da će napraviti neviđeni haus, ali ona je rekla da ne planira da uđe u zadrugu šest. Iako se mnogi pitaju šta će to biti zadruga bez Maje i koje će to sve nove zanimljive i interesantne ličnosti da uvede veliki šef bez Maje, kažu neki bit će pomalo ovo, na početku dosadno ali ko će ga znati. Maja Marinković za medije otkrila je da neće ulaziti u reality program zadruga, da je prevazišla to sve, ali nikad se ne zna. Možda nas Maja iznenadi pa i uđe u zadrugu šest i napravi neviđeni karambol za samo dvije minute, kako ona to zna, jer da se nalažemo. Ne postoji veća reality zvijezda od Maja Marinković i još naravno njih.